postoje životne poteškoće koje nas mogu zaslijepiti, da ne vidimo kamo nam život ide i život nam može proći, a da ne primijetimo što se u njemu događa, da ne primijetimo što se s nama događa. Isus kaže tri stvari koje nas mogu zaslijepiti za Boga, zaslijepiti za njegov dolazak, za njegovu blizinu, za njegovu stvarnost, koje nam mogu zatvoriti oči da ne vidimo da Boga ima uopće. I to su posve jednostavne stvari. Proždrljivost, pijanstvo, životne brige. Ima ljudi kojima je glavna stvar jest. Ne vide ništa osim trbuha. Možda ih nema puno, ali znamo da ih ima. Ima ljudi kojima je glavna stvar pit. Vide samo i jedino alkohol. Možda ih nema puno u našoj sredini, ali ih ima. Poznamo ih. No, ono što mi najmanje vidimo, to je da ima ljudi kojima životne brige zaslijepe oči i za život i za Boga. Jer mi za životne brige imamo opravdanje. Treba se briga za život, treba othraniti djecu, treba napraviti kuću, treba sve urediti da bismo imali život. Životne brige Isus stavlja na istu razinu kao pijanstvo i proždrljivost. Ako spojimo ove poteškoće koje spriječavaju da budemo s Bogom sa problemima koji se tiču našeg života u obitelji, mi ćemo vidjeti da su iste stvari koje uništavaju naše odnose, one koje uništavaju odnos s Bogom. Ako u obitelji imate nekoga tko vidi samo i jedino hranu, on uništava ne samo svoj život, nego sve odnose oko sebe. Ako imate nekoga tko pije, tko je sklon pijanstvu, vi znate da je dovoljno jedan pijanac da uništi cijelu obitelj, čak i nekoliko generacija. Da jedan svojim pićem može uništiti to što su generacije sticale. Ali mi ne primjećujemo da životne brige isto tako uništavaju našu obitelj. Samo što mi mislimo da su nam životne brige opravdane, legitimne i da mi imamo pravo brigat se na takav način da ništa drugo ne vidimo. Pokraj nas stoji muž ili žena, stoje djeca koji trebaju vremena, razumijevanja, razgovora, nježnosti, blizine, ali mi to ne možemo, imamo puno posla, imamo puno briga, ne stignemo. Uz mene stoji muž ili žena koji trebaju moje vrijeme, moj razgovor, moju riječ, moju pozornost, ali ja imam puno posla, ne stignem. I što se dogodi? Ne vidim glavnu stvar, vidim sporednu. Na mjesto glavnog odnosa, glavne stvari, dođe sporedna. I onda sporednu možda i dobijem, ali izgubim glavnu. To jest, možda ja i obučem djecu, i nahranim ih, i školujem ih, ali ih nakon 10-15 godina izgubim. Ne mogu razgovarati s njima, jer su osorni, jer su bijesni, jer mi prigovaraju, nikad nisi imala vremena i ljubavi za mene. I imaju pravo. I mi u dubini srca znamo da imaju pravo. Dogodilo se da smo sporednu, važnu, sporednu stvar pretpostavili glavnoj. Ista stvar je u odnosima muža i žene. Ja ne bavim se previše odnosima u braku, ali tu i tamo susrećem ljude s njihovim poteškoćama, pa mi iz toga oni kažu to što ja nikad ne bi saznao. Jedan veliki dio problema se sastoji u tome što muškarac godinama, desetljećima očekuje samo jednu stvar i nikada ne dobije. I što s druge strane, žena godinama, desetljećima očekuje samo jednu stvar i nikad je ne dobije. I kad ne dobije ono što očekuje, svim silama se bori da to dobije. I bori se na kriv način.
i sve će teže i teže je dobiti. Pokušajte, evo, kratko se zaustaviti na vrlo jednostavnim stvarima koje je izvan braka puno lakše vidjeti nego iznutra. Zato što su vidljive, uočljive. Zato što ih u braku teško vidimo jer smo preblizu. Što je to što muž neprestano očekuje i nikad ne dobije u braku koji ne štima? To je posve jednostavno. Ima jedna crvena nit koja je za odnos muškarca i žene vrlo važna. I ako je ne vidimo, ako je ne prepoznamo, nećemo nikad razumjeti u čemu je problem. Muškarac neprestano ima jedan jedini razlog zbog kojega ulaže sve ili ne ulaže ništa u brak. Kad je muž sretan? Ovo je posve jednostavno, ali ja se uvijek iznova čudim kako to nije moguće vidjeti. On je sretan jedino kad vidi da mu je žena sretna s onim što on čini. Njegov jedini zadatak koji iznutra osjeća je svoju ženu učiniti sretnom. Što on dobije u braku koji ne funkcionira? Dobije ženu koja prigovara, nisi ovo, nisi ono, ne daš mi ovo, ne daš ono. I on naravno zna, a tko ti je dao ovo, a što sam ja radio, a sve donesem u kuću. Imate čovjeka koji sve daje od sebe za jednu malu stvar, da žena kaže, ja sam sretna što te imam. I to nikad ne dobije. I on je razočaran. Muškarci su malo naivni ljudi. Ja to mogu reći jer ja znam na sebi da smo mi naivni ljudi. Ja ću vam kazati u čemu se sastoji naša naivnost. Naša naivnost se sastoji u tome da bi mi sve dali da ljubljenu ženu učinimo sretnom. Da bi, ako hoćete, ja ću vam kazati tajnu, ako hoćete da muž čini 100% više nego što čini, samo mu pokažete da ste sretni s onim što čini. Imate ključ do njegovog vremena, do njegovog srca. Ali ako on dođe sa potrošenim snagama i potrošenim vremenom i nađe ženu koja kaže opet kasniš i opet ništa nisi donio, sve je gotovo. On je više izgubio u svojoj naivnosti ne to da on nije učinio ono što ona očekuje, nego on misli moja žena mene odbacuje. Ona ne odbacuje jedan dio mene, nego mene potpuno. Muškarac se osjeća odbačenim. Jedan veliki dio problema leži upravo u tome što mi muškarci naivni na svaku mrzovolju žene mislimo ja nisam u redu, sa mnom nešto neštima. On je sretan, on misli da je u redu kad vidi da je njegova žena sretna s onim što on jest i što čini. To je dosta razumljivo, je tako? To nije teško razumjeti. Ili to teško činiti? U čemu je težina reći mužu sretna sam što si takav? Sretna sam što to i to činiš? Kako to da mislimo da ćemo dobiti više ako vičemo, ako ga na neki način odbacujemo, ako mu ne damo priznanje, jer mi realno dobivamo manje? Jel' tako? Ima i druga strana. Što je to što žena stalno traži, a nikako ne dobije? Što je to u obiteljima, u bračnim odnosima, što ona neprestano očekuje, a nikako dobiti? To je isto tako, posve jednostavno, da se čovjek čudi kako je moguće da tako nešto ne dobije. Žena očekuje da bude ljubljena i da joj se to neprestano kaže. To je njezina naivnost. A muškarac misli, pa što će ti govoriti sad, rekao sam ti pred 5 godina, ništa se nije promijenilo. Dočim se dogodi da je on zatvoren
da to ne kaže, da to ne pokazuje, ona se osjeća neprihvaćenom, odbačenom i počinje borba kako dobiti to što je prije imala. I počinje rat. I rat vodimo uvijek na krive načine. Protiv njega ili protiv nje. I što se više ratuje, što je veći sukob, manje dobivam. Kad počne rat u braku, on ne počne oružjem, barem ne na početku. On počne riječima i može trajati riječima. Ali, i to je opet jedna slabost muškaraca, žene su jače na riječima. Muškarci posežu za nasiljem jer se osjećaju silno ugroženi jer nemaju tolikih i takvih riječi. Jer riječi koje čuje od žene njega silno ranjavaju. I on ne može to podnijeti, poseže za drugom vrstom nasilja. A onda mi mislimo da je nasilje samo fizičko i nećemo priznati da postoji i nasilje riječima. Ali kad počne rat, primijetit ćete ako je to bilo u vašoj obitelji, s vašim roditeljima ili sada s vama, da se rat redovito događa po jednom scenariju. Redovito na istom mjestu, gotovo u istom položaju, redovito sa istim riječima, sa istim prigovorima. Kao da je netko ubacio muža i ženu u kazalište, napisao im uloge i one iznova uvijek igraju iste uloge. Iste stvari ponavljaju. Kako je moguće da inteligentni ljudi neprestano cijeli život ponavljaju istih par rečenica i ne skopčaju da iz toga nema apsolutno nikakva pomaka? Što se dogodi kad počne rat? Zašto počne rat? Zašto dvoje ljudi koji su se ljubili, koji su osjećali između sebe silnu privlačnost, koji su mislili da je njihova sreća samo s drugim, zašto se među njima dogodi rat? Kako to da pristanu na rat? I to je opet posve jednostavno. Redovito nama bude darovana ljubav. Redovito nas iznenadi. Redovito nam dođe. Redovito budemo iznenađeni kako možemo nekoga vidjeti na takav drukčiji način, kako nam se srce otvori, kako volimo. Ali i to, kao i mnoge druge stvari u životu su nam darovane, ali ako to ostane samo na onom što nam je darovano, to se izgubi, ishlapi. Ono što nam je darovano treba čuvat, gajit, ulagat vremena u to, ulagat svojih snaga, ulagat svoje pozornosti i onda može živjeti. No nama se dogodi da životne brige, proždrljivost i pijanstvo zatvore oči jedne za druge. Nama se dogodi da se više ne slušamo. Nama se dogodi da govorimo samo i jedino ono što se tiče mene. Ključ izlaz iz toga je da počnemo vjerovati da među nama nije samo ono što mi imamo. Ja bih vas sad volio uputiti na nešto što je najvažnije za život u braku. Svi oni koji su vjenčani bili su pred oltarom i jedno drugom rekli da hoće živjeti s tim drugim. To je trenutak sakramenta. Vi znate da je sakramenat vidljivi znak nevidljive Božje prisutnosti. To znate, to je formula svjeronauka. E sad, formula je ostala u glavi. Formulu treba prevesti u naš život, da ona dođe u srce. To znači, to je bilo vidljivo. Ali što je nevidljivo? Ono najvažnije, Bog između muža i žene. To je jedini sakramenat kojega ne dijeli svećenik. Svećenik vama nije podijelio sakramenat braka. Svećenik je bio svjedok.
Muž je sakramenat braka dao ženi i žena je sakramenat braka dala mužu. Oni su jedno drugom podijelili sakramenat. Dakle, njihov odnos je ne samo fizički, ne samo privlačnosti, ne samo ljubavi, nego ujedno i svećenički. Kao što svećenik dijeli odriješenje, sakramenat odriješenja, snagom svećeničkog reda, tako je muž i žena snagom ljubavi podijelio jednom drugom sakramenat braka. No što znači to da su jednom drugom dali taj sakramenat? To znači da su ušli njih dvoje u odnos u kojem između njih Bog jamči: ja ću biti s vama. Ili vaša uzajamna ljubav nije samo vaša. Vaša uzajamna ljubav je mjesto gdje ja jesam. Ako je Bog prisutan u kruhu u Euharistiji, na isti način je prisutan u ljubavi muža i žene kad podijele jedno drugom sakramenat. To je Božja prisutnost. Usprkos formuli koju smo naučili na vjeronauku, je li tako? Ne znamo za to. Stoga muž ima autoritet, pravo, dužnost, obvezu, kako god hoćete, molit za svoju ženu, jer je to trenutak gdje je Bog prisutan. I žena isto tako obratno. To znači da ako ima i jedno mjesto ili i jedan čovjek koji ima tako blizak pristup u kojem je Bog prisutan, meni to je moj muž ili moja žena. Nema nikoga na svijetu tko može tako blisko molit za muža kao njegova žena i obratno. To bi bilo jako dobro da razumijemo, jer je to ključ za mnoge poteškoće. To znači, ako ja molim za svoju ženu, za svoga muža, ja molim iz Božje prisutnosti, iz sakramenta braka. To razumijete? Je li vama prenaivno zamisliti da muž i žena ujutro prije nego ustanu počnu blagoslovom jedno s drugim, da se pomole dvije minute jedno za drugo? Je to moguće? Pokušajte, napravite pokus što se događa u braku. Umjesto da ustanemo i počnemo rat ili nastavimo rat gdje je sinoć završio, zašto ne bismo mogli položiti jedno drugom ruku na glavu i reći: zahvaljujem Gospodinu što mi te dao za ženu, nek te danas čuva cijeli dan. I obratno, svom mužu. To su posve jednostavne stvari i mi ih ne vidimo. Kao što je Bog jednostavan, Bog nije kompliciran. Odnos s Bogom nije kompliciran. Odnos s Bogom je najjednostavniji što može biti. Stoga, ono što je meni u ovom trenutku važno jest da uočimo kako odnos unutar obitelji, muža i žene, kad postoji vjera da je on spojen Božjom prisutnošću, da je njihova ljubav način kako je Bog s njima, da to ima izravnog utjecaja na njihovu djecu. Izravno. Dočim se muž i žena vole, djeca su olakšana, sretnija, zadovoljna. Mi znamo što se događa s djecom koja su stjerana u to da moraju birati s kim će živjeti, s ocem ili sa majkom, kad se rastavljaju. To je katastrofalno za djecu, zato što je za dijete najnaravnije da bude između oca i majke. Ne za jedno ili za drugo. Za dijete je najnormalnije da bude između njihovo, kao u svetoj obitelji. Jedno s jedne, drugo s druge, i dijete živi iz dva izvora. Potrebna su mu dva izvora. Molit ćemo večeras za naše obitelji da nam ne propadnu u životnim brigama. Tamo gdje se životne brige namnože, lako se ukrca proždorljivost. Žena kojoj muž nikad ne kaže da je lijepa i da je voli, lako počne jest previše.
muž koji nikad nije osjetio da je žena sretna s njime, lako počne piti. To je lako spojivo. Jer je duboka potreba ljudskog bića da bude prihvaćen, ljubljen, da ima smisla njegov život, da drugog može usrećiti. Najnaravniji odnosi su između muža i žene. I čovjeku je potrebna samo jedna osoba na svijetu da može biti sretan. Ne treba 1000 ljudi da vam plješću. Dovoljno je da ima jedan čovjek koji je sretan s vama i on je sretan i vi ste sretni. Jedan je dovoljan. Brak je predviđen da jedan čovjek može biti sretan s jednom ženom i obratno. I da mu nije potrebna ni prozdrljivost, ni pijanstvo i da može imati ispunjen život usprkos životnim brigama. Isus ne kaže odrecite se životnih briga. On zna da postoje i da će postojati, da ne možemo bez njih. Ali on kaže čuvajte se da vam srce ne otešća u životnim brigama. I ovaj izričaj da srce otešća je važan. Ako otvorite Bibliju na početak, vidjet ćete kako Biblija slika stvaranje žene. Kad je žena stvorena, prije toga je Jahve pustio san na Adama, na prvog čovjeka, a onda ga probudio. I Adam u tom trenutku počinje pjevat pjesmu. Kad ugleda Evu, on je presretan, pjeva, evo mesa od moga mesa, kostiju od mojih kostiju, evo meni pomoći kakve nije mogao naći na drugom mjestu. Lagano srce. Tko god je ušao u brak, barem pretpostavljamo, imao je darovanost laganog srca. Pjevao je. Skakao barem, kad je saznao da ga voli. Ili da njihova ljubav živa. Kako to da srce otešća? Mi znamo izravno, već je postalo dosta jasno. Zaboravim na Boga, ne računam na njegovu prisutnost u našoj ljubavi. Dopustim brigama da se uvuku između nas i srce postane teško. I počnemo govoriti, ma pusti, to je u mlade dane lako govoriti o ljubavi. Kad čovjek prođe neko vrijeme, nije mu ni do čega. Otežalo srce koje više ne vjeruje da je moguće živjeti. Isus kaže, pazite da vam srce ne otešća. I zamolimo Gospodina da skine terete. Jer mi smo stvoreni za ljubav. Mi smo stvoreni da možemo usrećiti druge. Mi smo stvoreni da možemo davati ljubav. Mi smo stvoreni da možemo biti u odnosu s Bogom koji je ljubav. Zamolimo Gospodina da u nama oživi sposobnost koju nam je